Iz godine u godinu sve ih je manje, zdravlje ih sve lošije služi, a zajednička bol prema izgubljenom najvrijednijem što imaju i dalje je ista. Udruga roditelja poginulih branitelja specifična je udruga po mnogo čemu. No iz godine u godinu sve teže funkcionira, što zbog prirodnih razloga, što zbog sve teže situacije u društvu u kojem djeluje, što se odražava i na njihov rad. Međutim, bore se i trude u godini izvršiti sve one zacrtane aktivnosti i u tome još uvijek nekako uspijevaju. A najgore i najteže podnose nesreću svojih unuka, jer mnogi su završili škole. Konkretno, moj unuk je magistrirao u Francuskoj, govori 3 strana jezika, dobio je 200 odbijenica. Rekao sam evo da je situacija ružna, mogla bi biti malo bolja. Mogla bi biti i u svim ovim teškoćama razvoja malo bolja, samo da oni ljudi koji su se prihvatili, oni su izabrani od naroda, ali oni su se prihvatili da će voditi ovu državu u boljem smjeru. Nažalost, država tone svaki dan sve dublje. Udruga je to koja je sredinom 90-ih nakon završetka Domovinskog rata brojala 600-tinjak članova. Danas ih je upola manje, a na izvještajnoj izbornoj skupštini 70-ak. Ivan Cindrić dobio je povjerenje u još jednom mandatu na čelu udruge. Za dopredsjednike imenovani su Josip Knežević i Đuro Dikanović. Unatoč svim poteškoćama ustrajaće na svojim uobičajenim aktivnostima koliko god prilike dopuste. Jedna od njih je i postavljanje spomen ploča s imenima poginulih branitelja u školama. Do sad ih je postavljeno 8. Mi smo od ove godine odlučili da ćemo oko tih ploča na dan škole upaliti jedan lampion i položiti barem ružu jednu da se sjetimo i ta djeca da vide što je najgora u stvari, što naša djeca ne uče o našoj hrvatskoj novijoj povijesti ništa, nego im se sve prebacio i ono dalju i voljeli bi da svaka škola ima tu ploču, da djeca vide i da se suoče sa tim imenima koja sam im stvorila u domovini. Za sve njih na spomen obilježje u središtu grada položili su vijence i upalili svijeće, a svete mise zadušnice služene u crkvi Presvetog Trojstva.